Zbog užurbanog načina života i brige oko karijere i kućanstva, mnogi bračni parovi često zaborave jedno na drugo. Zato se već drugu godinu za redom u Hrvatskoj obilježava tjedan braka, čime se supružnike želi podsjetiti na važnost braka i kvalitetne komunikacije. Rad, svakodnevni rad na braku i težnja za udovoljavati partneru zapravo. Ja se trudim često raditi romantične geste, ali evo jučer sam i od alufolije izradio srce, ako to što uvijek pomaže. Poznali smo se ovak slučajno u velikom društvu i tako je to polako krenulo. Dopali smo se, ali prohodali smo nakon više od 6 mjeseci. Ida i Davor kažu kako je svakog dana potrebno ulagati svoje vrijeme u brak. Osim što se slažem sa svojim suprugom da je to svakodnevni rad i trud, iako i zadovoljstvo, jednostavno to. I to treba ulagati u neko doba, u nekom momentu našeg braka jednostavno smo shvatili da je to nešto u što moramo ulagati i da se ne događa samo od sebe, ne ide glatko po nekakvoj inerciji, nego naprosto treba raditi na tome svaki dan. Mislim da je to tajna našeg uspjeha. Iako uspješni brakovi postoje, Hrvati se sve češće rastaju, kažu u udruzi Fokus. Zbog toga su pokrenuli inicijativu Tjedna braka u Hrvatskoj. Vjerujemo stvarno da je prilika kad parovi mogu dijeliti jedni s drugima zapravo ono gdje oni najviše uče. To nije možda nužno sam seminar za koji vjerujemo da je njima koristan, ali nadamo se da je gledanje video seminara zapravo će ih potaknuti da naprave onaj prvi korak, a to je da osvijeste koliko je važno ulagati u njihov odnos i da počnu razgovarati o tome. Naime, većina problema u braku se može riješiti boljom komunikacijom. Kažu neke statistike da se ljudi često samo udalje jedno drugog i u tom smislu izgleda da nedostaje te jedne namjere da se u braku ulaže. Kažu da je tajna braka, a i svih odnosa komunikacija, tako da vjerujem da je to jedan od načina na koji mogu pospješiti svoj brak. Za sudjelovanje na seminaru odlučio se i bračni par koji je u braku 2,5 godine. Upoznali smo se na jednom neobičnom mjestu, u crkvi. A Vanja je studirala u Osijeku, ja sam iz Osijeka. Eto, sad smo tu i šta, recept za uspješan brak. Pa ne znam, mogu reći za start uspješnog braka, jer nisam dugo u braku, ali ja mislim da je neki zajednički fokus, nekakvi kompromis, nekakvi zajednički cilj, nekako ključ svega i uspjeh svega i ljubav u tome svemu kao nekakva poveznica koja vas gura naprijed unatoč nepovoljnim ili povoljnim uvjetima. Kroz razgovor s njom mi se svidjela taj njezin karakter, narav, ona je onako impulzivna osoba i to se meni jako svidjelo i imamo iste poglede po pitanju vjere, po pitanju nekih stvari i ne znam, nekako smo kliknuli, našli smo se, bar što se mene tiče, ja nisam mogao zamisliti drugu osobu, sebe nego nju. Istraživanja su pokazala kako su osobe u braku obično boljeg psihofizičkog zdravlja te imaju niži stupanj smrtnosti, a dokaz za uspješan brak i da se suprotnosti privlače upravo su Vanja i Branimir. Ja sam ova tvrdoglava i super mi je što on se zna nositi s tim, znači nije malo imam tu neku agresivniju narav, a on je totalna suprotnost i mislim da se super nadopunjavamo i smiruje me i zna me voditi bez obzira na to, na tu moju tvrdoću. Mladi parovi koji su se odlučili za brak trebaju uživati u zajedničkom životu, poručuju uspješni supružnici. Da isto naprosto uživaju u toj zaljubljenosti, ali da nekako pokušaju osvijestiti razliku između zaljubljenosti i ljubavi i da nastoje sve više prigrliti i prihvatiti ljubav kao odluku. Pa možda bi zvučalo kao kliše reći ljubav, ali stvarno ljubav i poštovanje, sve što smo do sada naveli, ali mislim da ljubav prvenstvena, a ljubav uključuje i poštovanje i sve ostalo. Nedavna su istraživanja pokazala da su za održavanje dugog i sretnog braka ključni poštovanje i predanost, kojem partneri pridaju najviše pozornosti. Zato uživajte u braku i ne zaboravite, svaki dan je Valentinovo.